što da kažem, ono, užasno. Ono, vidio sam, mislim sve se vidi iz nekoliko snimki, ponašanje vozača Mercedesa je za svaku društvenu osobu, a bome i za najveću moguću sudsku kaznu. Čekam, mislim, tako detaljni izvještaj policije. Policija je najavila konferenciju za medije gdje će detalje ovog događaja iznijeti, tako da će oni obavijestiti javnost. Ja sam čuo, naravno, sa načelnikom Puza i evo, doista, ono, užas. Znači, troje ljudi je, troje ljudi je teže ozlijeđeno, dvoje ljudi je lakše ozlijeđeno, oni su u različitim zagrebačkim bolnicama i doista grozan događaj. To prije svega morate pitati policiju, jer policija nije pod ingerencijom grada, međutim ja sam razgovarao sa policijom na tu temu. Oni tvrde da kontinuirano pokušavaju spriječiti bilo kakve ilegalne utrke i da je bilo već nekoliko akcija, pa i u suradnji sa medijima, gdje bi onda bilo kakva dorađena vozila ili eventualno nekakve ilegalne utrke spriječavali i uhićivali te ljude. I evo, mene isto zanimaju ono, da li tu se može napraviti nešto više nego što do sada policija radila, kako se ovakve stvari ne bi događale. Ovo je stvarno užas.